One will be Mrs. Žuica. Hvala vam lijepo. Prije svega želim čestitati povjereniku Hanu, isto tako našem kolegi Predu na izvrsnom izvješću. Mogu reći da je ovo prvo izvješće u zadnjih nekoliko godina koje je pozitivno u Bosni i Hercegovini. Uvijek je do sada bilo Bosna i Hercegovina se ne miče s mjesta. U ovom trenutku možemo reći da imamo vrlo pozitivne vijesti. U veljači je Bosna i Hercegovina predala zahtjev za članstvo. Točno je, taj zahtjev za članstvo ima samo simboličku vrijednost, ali on je velika potpora za vlasti Bosne i Hercegovine. Drago nam je da su se politički lideri u Bosni i Hercegovini konačno dogovorili da postoji konsenzus oko europskog puta, ali naravno da ćemo mi iz Europskog parlamenta i komisije nastojati maksimalno pomoći. Naravno da treba sporazum o stabilizaciji i pridruživanju adaptirati, da treba koordinacijski mehanizam primijeniti, da treba raditi na reformskoj agendi. Puno je posla pred Bosnom i Hercegovinom, pred njenim vlastima, ali imaju veliku potporu u nama, predstavnicima u Europskom parlamentu. Stalo nam je da sva tri naroda budu konstitutivna, posebice ovdje ističen hrvatski narod i želju da hrvatski narod ostvari svoja prava, posebno pravo na svoj hrvatski jezik, na kanal na hrvatskom jeziku, te radio, televizijski kanal. To je ono na što ne postoji u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku i zato nam je stalo da Bosna i Hercegovina nastavi na svom evropskom putu na najbolji način i to što brže. Hvala još jedanput povjereniku Hanu i našemu gospodinu Predi. And now Mrs. Ward. Much, Madam President. As a member of the delegation for relations with Bosnia and Herzegovina, I have made a commitment to developing a deep relationship with civil society, grassroots